Rukometaši Spačve sjajno su otvorili novu premijer ligačku sezonu. U prvom prvenstvenom kolu u dvorani osnovne škole Bartola Kašića ugostili su sastav riječkog zameta od kojeg su bili bolji rezultatom 31-24. U uvodnih desetak minuta igralo se gol za gol i tako sve do 5, -5 a onda su domaći miniserijom 3-0 pobjegli na 8 i praktički prelomili utakmicu. Naime, zamet se više nije uspio približiti, domaći su rutinski kontrolirali zbivanja na terenu, ujedno i stanje na semaforu, do konačne pobjede, ponovimo još jednom, Spačva 31, zamet 24. Kod Spačve najefikasniji Borna Mažurana sa šest pogodaka, koliko su u riječkim redovima zabili Njegovan, Samarđić i Martinović. U drugom kolu Spačva je opet domaćin i to Varaždinu.